Poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji HRT 4, dobar vam dan. Ja sam Ivica Ružičić, a vi slušate i gledate Oporbeni zarez u kojemu danas gostuje predsjednik IDS-a Boris Miletić. Gospodine Miletiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Oporbeni zarez je došao k vama u Pulu. Krenimo odmah sa ocjenom političkog stanja u zemlji, odnosa unutar vladajuće koalicije, uzdrmane posljednjom velikom aferom, aferom konzultanticom. Pa mislim da od samog početka ova koalicija koja je stvorila parlamentarnu većinu, barem je neko vrijeme ta parlamentarna većina funkcionirala, pa nije funkcionirala sad, evo vidimo da opet pokušava funkcionirati. Dakle, mislim da od samog starta nije to dobro krenulo. Danas sigurno u Republici Hrvatskoj možemo svi ocijeniti da je jedno izuzetno nestabilno stanje kad govorimo o politici, a normalno koliko to povežemo sa našim gospodarskim trendovima, sa našim ekonomskim kapacitetom, u tim okvirima imati još političku nestabilnost, doista držim da je sve samo ne dobro. Ovo je samo jedan primjer međusobnog nepovjerenja, priča o politici u koju građani sve manje i manje imaju povjerenja. Nije ni čudo kad se ovakve stvari nama dešavaju. Imamo jednog premijera bivšega kojim se sudi, potpredsjednika vlade koji, evo vidimo, očito ima brkanje između javnog i privatnog interesa. Prema tome, držim da sve to skupa nije dobro. Zanimljivo kako je INA zanimljiva bila i bivšem premijeru, a i poslovi gospođe Karamarko su vezani opet uz INA preko MOL-a. Naftna kompanija, crno zlato je ljepljivo, primamljivo. Pa sigurno i energetika i INA kao strateška kompanija za Republiku Hrvatsku je nešto što očito drugim kompanijama pada u oči i držim da ti lobisti, neovisno tome koja je aktualna politika na vlasti, relativno dugo mogu izdržati kako bi se dokopali do svoga plijena. Ali upravo zato bi politika trebala dati odgovor na takva pitanja i zaštititi ono što je od strateškog interesa, a INA definitivno to jeste. Kako razlučiti u politici privatno od poslovnog, poslovno od privatnog i sve to od politike odvojiti? Je li moguće? Pa ja mislim da svatko ko se bavi javnim poslom itekako zna gdje je linija koju se najsmije prijeći. Prema tome, sve drugo može biti samo priča, ne istina. Ja vrlo dobro znam koja je granica privatnog, a što je javni interes. Prema vama, što bi prvi potpredsjednik vlade, gospodin Karamarko, u ovom trenutku trebao učiniti? Treba li čekati nalaz povjerenstva o sprječavanju sukoba interesa ili ipak nešto drugo? Ma, taj nalaz povjerenstva je po meni irelevantan za ovaj konkretan slučaj. On, ukoliko bi htio pomoći svojoj zemlji i svojoj stranci, onda bi se trebao maknuti od politike i očito baviti privatnim poslom. Ostavka bez razmišljanja prema vama? Po meni da. Sve se više kao jedino moguće rješenje ističu i prijevremeni parlamentarni izbori prema vama. Jesu li oni i kad ih možemo očekivati? Pa nama se desio na proteklim parlamentarnim izborima očito jedan eksperiment koji je pokazao da ne funkcionira. Ne kažem da državu treba normalno podijeliti na lijevo ili desno, zato i postoje druge stranke, građanske stranke centra ili naša kao što je regionalna stranka koja štiti regionalni interes. No definitivno stranka MOST je pokazala da se ljudi pri izbora de facto nisu ni poznavali i da nisu bili spremni preuzeti tako veliku količinu odgovornosti koju su preuzeli i zbog toga normalno država stoji. To definitivno nije dobro. Novi izbori, što to znači? To znači dodatni gubitak vremena, to znači dodatni trošak. Međutim, ukoliko stvari ne funkcioniraju, tad bi bilo poštenije otići na nove izbore nego na ovaj način, da kažem, patiti narod s jedne strane i sprječavati mogućnost razvoja našeg gospodarstva. Vidimo da niti štima izvršna vlast, niti štima parlamentarna vlast. Prema tome, kad dvije ključne pozicije ne funkcioniraju, tad držim da bi bilo najpoštenije raspisati nove izbore. Uzmimo hipotetski da ih sutra raspišemo, ne možemo ih provesti jer nisu još izabrani suci Ustavnog suda. Što to u stvari ta slika, što govori o poimanju politike kao rada za opće dobro, kao rad za opće dobro? Pa pitanje Ustavnog suda i načina koji se planira izabrati ustavni suci, mislim da smo otišli jedno 20 godina unatrag iz razloga što to ne može biti dioba nekakvog političkog plijena između dvije stožerne hrvatske stranke HDZ-a i SDP-a.
Tu bi ipak trebalo izabrati stručne ljude, prvenstveno rekao bih profesore, dakle ljudi iz znanosti, ljudi koji nisu politički obojani, jer je to ipak Ustavni sud koji bi trebao biti neovisan. Na ovaj način pod krinkom moramo odabrati suce, jer inače ćemo imati, jel tako, nepopunjena mjesta u sudu i sud neće moći funkcionirati. Imamo osjećaj, tako je, imam osjećaj da se pod tom krinkom želi jednostavno namiriti određeni stranički apetit. Ja držim da to definitivno nije dobro. Kad dođe do glasovanja o ustavnim sucima, zastupnici IDS-a će glasati kako? Pa vidjet ćemo koji će biti prijedlog, koliko će se sudaca birati, da li je neophodno popuniti kvotu iz redova struke kako bi Ustavni sud mogao funkcionirati, pa možda u nekim boljim vremenima odabrati ostatak ljudi. Znate, imate određene prakse u drugim europskim zemljama gdje ne poljimo da jedan aktualni zastupnik u Saboru koji bira ustavnog suca i sebe kandidira. Ili ako ćemo ići korak naprijed, da aktualni zastupnik koji u odboru koji predlaže izbor ustavnog suca sebe kandidira. Mislim da je to ipak korak unazad kad govorimo o našem razvoju demokracije i funkcioniranju pravosudnog sustava. Za neke unatrag, za neke možda korak naprijed, to je korak ka Ustavnom sudu, no ono što će zastupnike prije svega dočekati prije glasovanja o ustavnim sucima je glasovanje o povjerenju, to jest nepovjerenju gospodinu Tomislavu Karamarku koji je pokrenuo SDP. IDS ima li kakvih dvojbi kako će glasovati? Pa mislim da smo vrlo jasno rekli, nije samo pitanje gospodina Karamarka, pitanje vlade u cjelini koja definitivno ne funkcionira. Držim da bi bilo puno mudrije da se glasa o cijeloj vladi, jer vidimo od svih tih najavljenih promjena i najava borbe za nekako opće dobro, na kraju je ipak ispalo da se ljudi bore isključivo za svoje fotelje, od reformi niti slovo R, a vidimo da država stoji, a mi vremena nemamo. Mi moramo provesti određene reforme, u protivnom veličina vanjskog duga, naša stopa rasta BDP-a nije dostatna za otplatu kamata na taj dug. Danas je novac nešto povoljniji, sutra će biti sigurno skuplji. Ukoliko to ne provedemo, onda ćemo biti doista u puno, puno većem problemu nego što smo danas, a i danas imamo puno problema. Nažalost, politika i političke igre, igrice bez granica zasjene ovaj stvarni život, tako da ćemo se još malo zadržati u ovoj sferi politike i političkog. Kako biste ocijenili opću razinu političke kulture u Hrvatskoj? Pa mislim da itekako ima područja na kojima moramo raditi. Kad govorimo o zaštiti ljudskih prava, o zaštiti manjinskih prava, o poimanju demokracije, mislim da smo opet sa ovom vladom išli korak unatrag. Mislio sam da su te teme iza nas u 2016. godini, da se ne vraćamo u 90. No, stav prema manjinama, stav prema ljudskim pravima, ja vidimo i nedavno da se dovodi u pitanje prava na odabir, mislim da to nas vraća daleko unatrag i nije ni čudo što su i zapadne zemlje zabrinute i o slobodi medija u Republici Hrvatskoj i odnosu prema građanima, odnosno manjinama. Zanimljivo da je drugi put Sabor srušio izvješće pučke pravobraniteljice, to je pučkog pravobranitelja. Prvog su srušili zato što su sami rekli da ništa nije radio. A zanimljiv je slučaj gospođe Vidović. Kako komentirate tu cijelu zanimljivu situaciju? Pa opet politika je tako, ima svoje prste, to je najjednostavniji način za nekoga smijeniti, naprosto ne prihvatite izvješće, neovisno tome koliko je tko radio i što u tom izvještaju piše. Dotakli ste se i teme koja je cijeli vikend u stvari bila jedna od top tema u Hrvatskoj, su dva prosvjeda, Hod za život koji propagira protivi se pobačaju, neki kažu da je najava inicijative za zabranu pobačaja u Hrvatskoj. S druge strane su bili prosvjednici koji propagiraju pravo na izbor. IDS propagira? Apsolutno pravo na izbor. I rekao sam da mi doista teško pada kad vidim o čemu mi pričamo nakon 20 i toliko godina samostalnosti Hrvatske. Prema tome, danas se baviti tim temama je nešto što bi trebalo biti iza nas kao jedna razina, civilizacijska razina, jedan doseg koji smo dostignuli. Jednostavno, ukoliko ćemo se time baviti, ne znam doista kako ćemo mi ići naprijed, kako ćemo razvijati gospodarstvo, kako ćemo pričati o ulaganjima, odnosno tko će uopće htjeti doći u ovu zemlju ako mi o tim temama danas pričamo na taj način. Treba li zabraniti pobačaj u Hrvatskoj? Što bi uopće zabrana donijela, značila? Pa to bi najbolje bilo pitati, nažalost, one koji su to prošli, koji su bili razlozi i motivi zbog koga su proveli taj postupak. Zabraniti pobačaj meni u današnje vrijeme nešto apsolutno neprihvatljivo i nepojmljivo. Zabrinjavaju li vas ove duboke podjele u društvu
političke, svjetonazorske, ideološke. Možemo li s takvim podjelama ići prema naprijed ili dijelite možda mišljenje sa onima koji kažu da i nisu podjele tolike, nego da se samo stvara dojam i da se pušu baloni od sapunice? Pa podjele postoje. Nažalost, te podjele se i potenciraju. Ja držim da različitosti su naše bogatstvo. Pravo je na različiti stav, na različito mišljenje, na različitu kulturu. I recentna događanja su to pokazala. Kad mi pogledamo kako diše narod u Istri, Liburni i Kvarneru, sigurno po nekim svjetonazorskim pitanjima daleko drugačije nego ostatak države. No s druge strane, kad vi potencirate podjelu kako bi se ljudi dijelili, to sigurno nije dobro i to je nešto neprihvatljivo. Ja držim da je svaka raznolikost bogatstvo, svakom treba omogućiti svoj stav, svoje mišljenje, ali neke razine koje smo mi u Hrvatskoj dosegnuli, kad govorimo o temeljnim ljudskim pravima, o pravima manjina, o našoj multikulturalnosti, držim da bi to trebali nadograđivati, a ne ići korak unatrag. Svakako je za tu nadogradnju i stvaranje jednog boljeg, otvorenijeg društva ključno obrazovanje. Danas smo čuli i apel, poziv iz stručne skupine za provedbu kurikularne reforme, koji su u stvari ministru dali rok do srijede da se izjasni o sudbini reforme i jednostavno su rekli da ne pristaju na političke igre, ucjene i politikanstvo. Puno ljudi na tome radilo i držim da je to jedan kvalitetan prijedlog kojeg bi trebalo provesti. No, nažalost, ponekad politika si uzme za pravo reći svijet počinje od danas i sa mnom će, jel tako, završiti. Neke stvari koje su kvalitetno napravljene, neovisno promjeni vlasti, bi trebalo nastaviti provoditi. Ovo je jedan od primjera koje po meni bi trebao nastaviti provoditi i doista je žalosno da se sad na taj način politika u to upliče. Hoćemo li stvoriti društvo znanja? Nekad smo o Hrvatskoj kao društvu znanja puno govorili, sad je odjednom i to nestalo. Pa to je jedino što nam jamči kakvu takvu budućnost, upravo ulaganje u znanje. Mi smo kao država relativno mali da bi se mogli nositi sa velikima i ukoliko nećemo ulagati u znanost, u znanje, u kompetencije, tada ja baš ne vidim prevelik potencijal za sutrašnju konkurentnost našeg gospodarstva. Znate, mi u Istri volimo reći da smo premaleni da bi bili prosječni. Mi težimo izvrsnosti. Da li se to radi o konkretnim poljoprivrednim proizvodima, o turističkoj usluzi ili u nečem trećemu. Prema tome i Hrvatska je relativno mala na karti svijeta. I ukoliko ne budemo ulagali u znanje, tad sigurno naša budućnost neće biti tako svjetla. Ipak malo svjetla u neizvjesnoj budućnosti donijela i ocjena Europske komisije koja je Banskim dvorima za paket reformi dala prolaznu ocjenu uz 5 domaćih zadataka. Vjerujete li da vladin plan može oživjeti gospodarstvo i pokrenuti ovaj davno zamrli gospodarski kotač? Pa, u proteklih mjeseci koliko je vlada stupila na dužnost, da smo vidjeli neke velike pomake unaprijed nismo. Ja bih doista volio, neovisno kojoj se vladi radi, da se gospodarstvo potakne. Sigurno da ova zemlja ima potencijala, ima kapaciteta koje bi se moglo staviti u funkciju. Možemo pričati o poljoprivrednom zemljištu, turističkom, bivšim vojnim zonama. Dakle, nešto što je imovina, a koja nije u funkciji razvoja. I nešto što može biti sigurno jedan zamašnjak kako bi se sutra otvorila nova radna mjesta, kako bi ljudi mogli raditi i živjeti od svoga rada. Ja vjerujem da ova priča o podjelama i ono što se danas u Hrvatskoj dešava ne bi bila toliko izražena kad bi ljudi bili zadovoljni, kada bi gospodarstvo bolje funkcionirali, kad bi imali veće stope rasta. Znate, kad su ljudi nezadovoljni, kad su plaće male, mirovine male, kad je velik broj nezaposlenih, tada sigurno i neke teme dolaze na stol koje inače ne bi uopće pričali. Neki bi rekli kruha i igara, a u stvari stvarna podjela je na one koji su siromašni, koji će to biti i one, i ono, ona mala manjina koja ima. I ne zna što tako ima. Tako. Kako gledate na potez Banskih dvora koji su na telefonskoj sjednici odlučili da neke strateške firme više neće biti strateške, među njima ACI, Podravka, Končar? Po meni ACI ne bi trebalo prodavati, mislim da je to doista strateška tvrtka označaja za Republiku Hrvatsku. Jednako tako je Podravka, proizvodnja hrane, to je sigurno budućnost, to je nešto što je dobro. A sam način donašanja odluke mislim da je skandalozan. To je jedna vrlo loša poruka. Neovisno o tome što je to bila sjednica vlade, ali način da se to odradi telefonski doista ispada kao da je to nešto manje bitno, nešto što se nije moglo naprijed planirati, pa se na taj način odradilo. Ne razumijem taj potez.
Držim da i samom premijeru doista fali političkog iskustva, on je došao iz realnog sektora. Vjerujem da vrlo dobro razumije brojke, no kad govorimo o političkim odnosima i tom kontekstu, mislim da u ovom potezu je pokazao da tome jednostavno nije dorasao. Što je ostalo od najavljenih reformi, posebice onih koje je MOST najavljivao, zazivao i uvjetovao kao prvi korak u suradnji bilo s lijevima, s desnima, na kraju su otišli sa HDZ-om? Pa mi jesmo pregovarali u jednom razdoblju. Ja držim da se on ipak drže više populizma i to je i vrijeme pokazalo, da je tu ipak bila bitnija podjela na funkcije, na ministarstva, na javna poduzeća državna, nego što je doista iskrena želja za samim reformama. Teritorijalni preustroj, oštra koplja su se lomila oko toga treba li ostati županije, treba li smanjiti njihov broj, da li treba stvarati Hrvatsku regija. Hoćemo li dočekati u mandatu ove vlade? Ili? Mi smo za Hrvatsku regiju, držimo da bi to bio bolji put napretka, ali nije presudno u tome da li su to regije, da li ih zovemo županijama, da li ih ima 7, 8 ili 9. Puno je bitniji sadržaj. Mi često puta pričamo samo o formi. Neko kaže treba ukinuti županije. I što sad? Ili nećemo regije. Dobro. Ali da sigurno ta razina vlasti između nacionalne, odnosno državne razine, ministarstava i lokalne razine gradova i općina, dakle ta međurazina bi trebala imati puno više ovlasti. I to je nešto za što se mi zalažemo. Zašto? Zato što su to uspješne zemlje u Europi pokazale da je to najbolji put. Da li ćemo pričati o gospodarstvu, da li ćemo pričati o uspješnosti povlačenja sredstava iz europskih fondova, jer nitko mi ne može dokazati da, nek se niko ne uvrijedi, jedan državni činovnik u nekom uredu u Zagrebu može bolje poznavati potrebe Splita, Dubrovnika ili Varaždina. Sigurno da regionalna i lokalna razina koja živi u tim gradovima zna puno bolje koje su potrebe njihovih građana i gospodarstva nego državni činovnik u nekakvom uredu. I to je ono za što se mi zalažemo. Dakle, nije presudan broj, nego je upravo bitno dogovoriti koji su to kriteriji koje vi morate ispuniti da biste bili regija. Povijesno, kulturno, ekonomski, da si samoodrživi, da ne možete biti na jaslama državnog proračuna. Jer znate, mi smo bili primorani kao Istra naručiti de facto, nismo mogli dobiti podatke od države kako funkcioniraju županije u smislu fiskalnog kapaciteta, u smislu prihoda i rashoda. I studija Instituta za javne financije, dakle neovisnog tijela, je pokazala da velika većina hrvatskih županija je u crvenom, odnosno u minusu. Puno više troši nego što privređuje. Istarska županija u plusu, grad Zagreb normalno kao grad sa posebnim statusom i Primorsko-goranska županija. Prema tome mi držimo da trebamo definirati kriterije i spustiti ovlasti na nižu razinu kako bi bili efikasniji. Kako stoji Istra po pitanju samoodrživosti gradova i općina? Pa mi smo u paketu itekako u plusu, željeli bi biti u još većem plusu, jer držim da je uspjeh Istre i uspjeh Hrvatske. Znate, ukoliko imate jednu kompoziciju i lokomotivu koja dobro vuče, dajte joj malo više goriva, ona će još brže vući cijelu kompoziciju. Dobro, da zaključimo priču o teritorijalnom preustroju Hrvatske. Može se ići na regionalne, to jest na Hrvatsku regiju, može na županiju, samo da ostane ovaj istarski dio ili? Istar kao regija se dokazala i pokazala po brojnim aspektima. Možemo ići u povijesne, možemo ići u kulturološke, a možemo ići i one koje su isto tako bitne, a to su financijski aspekti. Mi smo itekako samoodrživi i godišnje ostvarujemo suficit od preko 800 milijuna kuna koju plaćamo u državni proračun. Ima li Istra problema sa iseljavanjem mladih? Svjedočimo da istok Hrvatske svakodnevno napuštaju puni autobusi mladih koji odlaze ka zapadu tražeći neko bolje sutra. Pa ima mladih koji odlaze. Netko želi isprobati nešto novo, neki su isprobali pa se i vraćaju. Ne držim da je to u samom startu nešto što je crno, što je jako loše. Sigurno kad se dešava egzodus, to je nešto što je loše. Kad odlaze školovani ljudi bez namjere da se vrate natrag, to je isto nešto što je loše. Jer znate, vi ste kao država uložili u sustav obrazovanja, školovali te ljude, izgubiti takav kadar nije dobro. Međutim, kad mladi žele probati nešto novo, vidjeti kako se živi na zapadu, kako se radi na zapadu, ne držim da je to u samom startu nešto crno. No sigurno da nas ne veseli kad vidimo da je to ipak jedan trend koji je rastući, a u Istri držim da je nešto lakše može naći posao nego negdje drugdje u Hrvatskoj, ali opet znam i da mi želimo biti bolji, jer samo 100 km od nas, kad pogledamo sjever Italije, Austriju, Bavarsku, vidimo da se može itekako bolje i više.
Kvaliteti života trebalo bi svakako pridonijeti i nova stara bolnica u Puli. Kakva je sudbina bolnice? Radovi? Radovi doista idu. Evo vidimo da se građevinski dio da je uznapredovao. Mislim da smo mi to doista zaslužili jer po mnogo čemu smo prvi u Hrvatskoj i po mnogo čemu izdvajamo najviše u Hrvatskoj, no kad govorimo o razini zdravstvene zaštite i zdravstvenog standarda, tad je to nešto s čime nismo zadovoljni. I ono što treba isto tako naglasiti, osim građana koji ovdje žive i privređuju, mi moramo uzeti i u obzir da jedan velik dio turista dolazi upravo u Istru i da je njima neophodno pružiti adekvatnu zdravstvenu zaštitu ukoliko do nje dođe potreba. Vladino odustajanje od same sanacije nema nikakav utjecaj na izgradnju bolnice i na... Izgradnja bolnice ugovoreno, ali ide svojim tijekom. Prema tome, taj dio što se odnosi na samu sanaciju ne držim da ima veze sa izgradnjom nove bolnice. Ona će se sigurno i izgraditi i duboko vjerujem i opremiti. Ipsilon, istočni krak, kada će on biti gotov, to jest kada će početi radovi na ovom zadnjoj dionici koja nije u punom profilu? Ja bih volio čim prije, zato što je to prije svega potrebno zbog sigurnosti prometa. Na čitavom istarskom ipsilonu upravo taj neizgrađen krak je najnesigurniji. Od 11 poginulih 10 ih je bilo upravo na toj dionici. S druge strane, to je gospodarski projekt. Isto tako, nemojmo zaboraviti da će negdje oko 3000 obrtnika raditi na tom tisuću obrtnika, ispričavam se, na tom dijelu 36 mjeseci. Dakle, to je direktan impakt na povećanje BDP-a i u konačnici, dakle, postoje sve potrebne dozvole, postoji koncesionar koji je voljan to isfinancirati i držim da i zbog sigurnosti i zbog utjecaja Istre na hrvatski turizam tu dionicu jednostavno treba dovršiti. Ja očekujem radove čim prije, no kako smo u EU, moramo dobiti normalno zeleno svjetlo same Europske komisije. Znači, zajedno 3,5 godine bi mogli... Ima dovršeno? Dovršeno, da. Pa, to je realno. Dobro. Pripreme za turističku sezonu su u punome jeku. Pula, nekoć industrijski vojni grad, danas ipak postaje i turističko središte. Kako možete pomoći da sezona ne traje ovih tradicionalnih 40-ak dana? Pa mislim da što se tiče same sezone vide se neki napreci. Mi smo usvojivši prvi master plan razvoja turizma Istre vrlo jasno si zacrtali koji su nam ciljevi. To je prije svega smanjiti tu špicu, odnosno utjecaj sezonalnosti na sam turizam i povećati normalno razinu usluga. No kad govorimo o produljenju turističke sezone, tad moramo ipak uzeti u obzir da mi imamo jedan značajan udio smještenih jedinica u kampovima koji direktno ovisi o vremenu. Dakle, nije realno očekivati da će ljudi dolaziti u kampove u 3. ili 11. mjesecu. Prema tome, potrebno je da ići u izgradnju novih čvrstih kapaciteta. Tu prvenstveno mislim na hotele. Sigurno jedan od problema koji muče hotelijere i sprječavaju ih u njihovim ulaganjima je pitanje rješavanja pravne sigurnosti, odnosno turističkog zemljišta. A s druge strane, držim da ukoliko se pokrenu ovi projekti koji su spremni za stavljanje u funkciju bivših vojnih zona koje su napuštene, nikome ne donose, a državna su imovina, danas zapuštena i prazna, da se tamo izgrade novi hoteli, osiguraju novi kapaciteti, da će to biti plus ne samo za turizam, već za čitavo gospodarstvo Hrvatske. Što je sa muzilom? Bilo je i prosvjeda protiv bilo kakvog diranja u muzil i pretvaranja u komercijalni turistički sadržaj? Pa mi poštujemo pravo da ljudi izraze svoj stav, svoje mišljenje. Meni je razumljivo da jednom dijelu građana nije prihvatljiv razvoj na tome području i to je njihovo pravo. Oni su ga iskazali, no veliko većini građana je stalo do investicija. Ili ima investitora? Pa na prvom natječaju su dakle interes iskazali dvije svjetske priznate kompanije, Buick Batiment International i Forbes iz Amerike. Prema tome, to me veseli jer su to doista renomirane svjetske tvrtke. I evo, duboko vjerujem da će novi ministar turizma, gospodin Kliman, koji je i rodom iz Istre, prepoznati potencijal tog područja i čim prije raspisati dakle drugi krug natječaja koji će biti obvezujući za ponuditelje. Ima li kakvih novosti i napretka u realizaciji projekta Brijuni Rivijera? Pa dakle, kad govorimo o muzilu, on je dio projekta Brijuni Rivijera iz razloga što nakon što je vojska proglasila ta područja besperspektivnima, cilj je bio upravo jednim takvim pristupom omogućiti razvoj tih bivših vojnih zona. Što ćete sa, to jest kakvu bi budućnost vi rado predvidjeli smještajnim kapacitetima na samom otoku Brijuni u nacionalnom parku?
Pa držim da su Brijuni jedinstven primjer prirodne ljepote, no zasigurno kvaliteta usluge na tom području, kad govorimo dakle o tom turističkom dijelu, nije na razini koje je zasluženo takvo područje. Dakle, držim da je neophodno to staviti u funkciju, naći koncesionara koji će dignuti razinu kvalitete, koji će plaćati ovoj državi i naknadi za to, ali što će i od tog razvoja čitavo to područje ovog dijela Južne Istre imati koristi. I sad šećer za kraj, pripreme za lokalne izbore. Lokalni izbori su tu za godinu dana. Za godinu dana, tako. Vama političarima je to samo što nije. Klasično pitanje, kakva su očekivanja? Pa mislim da je IDS pokazuje svih ovih 20 i toliko godina jednu političku stabilnost. Mi smo, kad govorimo o nacionalnoj razini, jedna od najpostojanijih parlamentarnih stranaka. Imamo svoj klub zastupnika i nemamo prevelikih promjena u tom smislu. Kad govorimo o lokalnoj razini, sigurno da su nama lokalni izbori i regionalni jedni od najbitnijih. Dakle, normalno da želimo zadržati dominantnu poziciju u našoj županiji i u dijelu Primorsko-goranske gdje IDS djeluje. Mi ćemo se koncentrirati dakle, da one jedinice lokalne uprave i samouprave gdje IDS samostalno ili u koaliciji dakle, obnaša upravu, da to nastavimo činiti dalje i gledat ćemo sigurno da neke jedinice opet vratimo politiku IDS-a jer ona pokazala se itekako najbolje brine za svoj kraj. Izbori će pokazati svoje i za sam kraj saborski zastupnici su uspjeli nešto učiniti što radnicima, radnim ljudima i građanima nije uspjelo pa jedno 50 godina. Na konto jednog neradnog dana su dobili produljeni neradni tjedan. Pa mislim da je to samo posljedica ove političke nestabilnosti koje sam prije naveo. Vidjeli smo koliko je tjedana bilo potrebno kako bi se skupio samo kvorum i kako bi se moglo dakle glasati o raspravljenim zakonima. Prema tome držim da je to glavni razlog, ne jedan državni blagdan. I normalno da to isto ne šalje najbolju sliku na politiku prema građanima. S ovime smo došli do kraja današnje emisije. Poštovani slušatelji, hvala vam na pozornosti. Hvala i vama, poštovani gledatelji. I vama, gospodine Miletiću, na gostovanju u Oporbenom zarezu. Hvala vama na uvrštenju i do viđenja i slušanja. Lijepi pozdrav.